Kad tebi grade u djetinjstvu dođo, svjetla promatra blistava i sjajna, kao kroz neki svijet ja novi prođo, u kom se kriju čuda nova, tajna. I kad te s visina ja u noći smotrih, svjetlila samo vidjeh biser liju, tornjeve tvoje obasjane motrih, kupole krasne, blistavilom siju. Prolazih često kroz aleje duge, tajanstveni šapat o vječno me sluša, ne želja govor nit radosti druge, već ljubav tvoju u svom srcu kuša. Kada bi uštap kroz daleke oblake tražio zaklon od umorna hoda, cijene bi moje zablistale sjajne, ronio duh mi u dubine svoda. Od ko se za tim oblacima krije? Koga to duh moj traži sve ove noći, tajanstven, velik on nadamnom bdije? O ljubav vječnu, dal ću doseći moći? I grad svoj gleda, uzdignut na gori, zame on bjaše Jeruzalem sjaja, krasan u žaru sunca, rumen